slijedi jedna nevjerojatna sportska priča. Priča o upornosti, životnom optimizmu i čeličnoj volji. Naime, Ivanu Gluhaku život je čak nekoliko puta stao na put želji da bude vrhunski MMA borac. Bez pomagala nije mogao niti stajati, a kamoli trenirati. No on se nije predao. Pogledajte njegovu priču. Zovem se Ivan Gluhak, profesionalni sam MMA borac. Ovim sportom se bavim već 11 godina. Borba je dio mog života i živim za MMA. Pozivam vas sad kod sebe doma u moj kvart Dubravu. Evo, došli smo kod mene doma u moje dvorište. Ovo je moj vrt u kojem se ja relaksiram i opuštam svoje živce nakon napornih treninga. Jer hortikultura isto je jedna moja ljubav, tako da mi to opušta živce i volim čistoću i lijep vrt. U privatnom životu sam miran, pažljiv, ne znam, osjećan i to, a u ringu znači ono, kad krene borba, ono, idem na sve ili ništa, znači, skoro sam drugči čovjek. Evo, sad su me te tragedije pogodile isto u Bosni, Hrvatskoj, Srbiji. To zato što to su isto svi ljudi koji mi i to se moglo dogoditi meni i nekom sasvim drugom čovjeku, a svi smo jedno, svi smo isto, tako da, ne da Bože nikome zlo, eto, ne želim nikom zlo. Isto sam ja kao klinac imao tragediju, mislim tragediju, razbolio sam se, znači pretesova bolest, to propada kuk i znači može doći do da amputiraju cijelu nogu i to, ali hvala Bogu, eto, izvukao sam se i mislim da mi je dosta u tome pomogao sport. Za tu bolest nema lijeka. Jedini lijek je nehodanje. Nosila sam ga na rukama i vozila u kolicima do škole, 3,5 godine. Dva puta je operiran i bio je dva mjeseca na šalati i 6 mjeseci u Varaždinskim Toplicama. Koristio sam štake, protezu i invalidska kolica. Znači, od 3 do 6 godina nisam smio hodat i prvi put sam prohodao kad sam krenio u osnovnu školu. I mama me znači cijelo vrijeme gurala u kolicima, brinula za mene. Bilo mi je teško zato što se nisam mogao igrati ko ostala djeca. Znači, kad su se oni igrali, ja sam bio ili u kolicima ili s protezom, nisam mogao trčat. Imam tu štakice, sjećam se da sam trčao na tim štakama, znači praktički sam letio po hodnicima ili po ulici sa štakama, ali s tim da se nisam oslanio na tu desnu nogu koju sam operirao i to je onda seka, ona je starija od mene 4 godine, ona se igrala, ja sam morao biti u kinderbetu sjediti i gledati kako se ona igra. Tako da mi je bilo teško, odvajao sam se od druge djece, s tim da mi je pomoglo, uvijek sam onak bio kao hiperaktivno dijete. Jako, jako teško, međutim Ivan je uvijek bio optimističan, i nikada nije bio ni malo iskompleksiran i tako da je to sreća sva u tome. I baveći se sportom, to mu je pomoglo da ipak prebrodi, jako je šepao i sve, a danas se, hvala Bogu, i super hoda i sportaš i sve u redu. Ja 11 godina se bavim MMA-om. Znači, svoje 19. godine, sad imam 30 godina i tad sam aktivan bez ikakve stanke. Feeling kad čovjek pobjedi, nema boljeg osjećaja na svijetu. To je najbolji osjećaj na svijetu i to se ne može platiti. To se ne može platiti novcem i jednostavno te vuče. Kad pobjediš, ideš dalje. Kad izgubiš, opet ideš da pobjediš. Znači, to je kao jedna vrsta droge, to je moja droga. Ovo je moja soba, tu se ja odmaram, tu ja spavam, razmišljam o borbama prije spavanja. Znači, kad imam borbu, isto tu se molim u svojoj sobi,
prije borbe. Također idem na kamenita vrata, isto se molim. Znači, molim se da pobjedim, ali molim se za protivnika, znači da ga ne ozlijedim, da prođe on bez ozljede, da prođem ja. Znači, na prvom mjestu mi je vjera, obitelj i kuća, to mi je uvijek na prvom mjestu, to mi je prioritet u životu. Bavljenje sportom je nešto najljepše u životu što mi se desilo, zašto sam proputovao svijet, upoznao puno dobrih ljudi, puno dobrih prijatelja. Eto, jedna od najljepših stvari što mi se desilo u životu.